Hvala. Evo, dobro večer svima. Drago mi je da ste došli. Srdečno vas pozdravljam. Evo, i Dražen vam je dao nekakav kratki uvod već u ovo današnje događanje. Kao što vidite, imali ste priliku se i prijaviti na tu informativnu radionicu. Neki su se prijavili, neki su došli bez prijave. To je sasvim legitimno i u redu. Drago mi je da ste svi biti ovdje. Informativna radionica za potencijalne prijavitelje na naš javni poziv za predlaganje projekata za program javnih potreba u kulturi Krapinsko-zagorske županije za 2019. godinu. Evo, ja ću vas danas kratko provesti kroz same upute za prijavitelje, odnosno uvjete tog javnog poziva. Osim tih uputa proći ćemo i kroz prijavni obrazac. Evo, samo bih htjela reći na početku, to je i Dražen napomenuo, da se radionica snima. Vidjeli ste, imate ove obavijesti možda na vratima i na početku ovih klupa. Snima se iz razloga što će nam to koristiti kao nekakav radni materijal koji će biti dostupan na web stranici županije za sve ostale potencijalne prijavitelje koji nisu danas imali priliku biti ovdje. Naravno, moći ćete i vi dodatno to pogledati. Postaćemo vam potpisnu listu, pa vas lijepo molim da se svi potpišete. I također isprintanu PowerPoint prezentaciju i taj obrazac kroz koji ćemo danas proći. Evo, pa ako se slažete, ja bih onda danas, sad bi započela sa samim predstavljanjem. Svi oni koji su se već prijavljivali na ovaj javni poziv su možda upoznati s onim što je taj javni poziv donosio prošle godine, kako su izgledali obrasci i sam tekst javnog poziva. Ove godine se javni poziv provodi sukladno ovim nekim zakonskim odredbama, to je naravno Zakon o financiranju javnih potreba u kulturi, Zakon o kulturnim vijećima, Pravilnik o izboru i utvrđivanju programa javnih potreba u kulturi. Također njegove izmjene i dopune koje su napravljene ove godine, novi kriteriji za vrednovanje projekata za program javnih potreba u kulturi, Zakon o udrugama, te uredba o kriterijima, mjerilima i postupcima financiranje ugovaranja programa i projekata od interesa za opće dobro koje provode udruge, to je sam županijski pravilnik o financiranju takvih projekata koji se odnose na udruge. Ta uredba o kriterijima, mjerilima, postupcima financiranja udruga je zapravo bila jedna od temeljnih zakonskih odredbi s kojima smo morali uskladiti sam ovaj javni poziv i zato ima i zapravo nekoliko izmjena u odnosu na prethodnu godinu. Evo, u kratkim crtama, javni poziv je otvoren 30 dana, otvoren je 28. siječnja, traje do 27. veljače. 1. veljače smo imali prvu izmjenu dokumentacije koja se odnosila na same upute za prijavitelje i na dva obrasca, o tome ćemo reći nešto više kasnije. Najveća možda što se tiče samih prijavitelja izmjena u odnosu na prošlu godinu je što više ne možete prijaviti na onoliko projekata koliko ste zamislili, nego je po prijavitelju ograničeno dva projekta po području, odnosno ukupno 4 projekta unutar javnog poziva. E sad, čisto nekako na početku schema čitavog postupka, stručno vrednovanje prihvatljivih prijava, donošenje odluke o financiranju, odabranju projekata, odnosno potpisivanje samog ugovora, treba biti dovršeno unutar 120 dana. Dakle, od kad nam završi rok za predaju prijava, to je 27. veljače, slijedi administrativna i formalna provjera samih prijava, zatim slijedi stručno vrednovanje tih prijava koje vrši kulturno vijeće Krapinsko-zagorske županije, zatim objava odluke o odabranim projektima koja se objavlja javno na web stranici županije. Zatim postoji rok za dostavu obvezne dokumentacije, to ćete vidjeti kasnije kad ćemo detaljnije obrazlagati. I samo potpisivanje ugovora koje mora biti unutar 30 dana od same objave odluke o odabranim projektima. Provedbena dokumentacija, zapravo što sve čini dokumentaciju koju koristimo unutar ovog javnog poziva. To su zapravo značajne promjene u odnosu na prošlu godinu. Prošle godine ste imali tekst javnog poziva i 3 različite prijavnice s kojima ste se onda prijavljivali za svako područje. Za manifestaciju kulturi, za izdavaštvo, odnosno za obnovu spomeničke i nematerijalne baštine. Ove godine, osim teksta javnog poziva, imamo upute za prijavitelje
plus propisane obvezne obrasce. To ste, vjerujem, već vidjeli. Osim tih uplata, ovi obrasci su ovdje pobrojani. Imamo ove godine samo jedan obrazac prijave na kojem onda vi označujete za koje područje prijavljujete svoj projekt. Dakle, prije su bile tri, ove godine jedinstveni obrazac prijave. Izjava prijavitelja, životopis voditelja projekta, izjava o nepostojanju dvostrukog financiranja, obrazac za stručno vrednovanje koje koristi kulturno vijeće, ogledni obrazac ugovora o dodjeli financijskih sredstva, te ogledni obrazac opisnog i financijskog izvještaja. Ovaj obrazac opisnog i financijskog izvješća je također dosta velika promjena u odnosu na prethodne godine, jer ga ranije nismo koristili unificirani obrazac. I same izmjene dokumentacije koje sam već ranije spomenula, koje vrijedi od 1. veljače i jednostavno predstavlja sastavni dio dokumentacije cjelokupnog poziva i one vrijede do 27. veljače kao uvjeti za prijavu na sam javni poziv. Ciljevi i prioriteti javnog poziva, kao što znate, imamo tri područja. Ta područja su ista kao što su bile i prethodnih godina, manifestacija kulturi, izdavaštvo i obnova, zaštita spomeničke nematerijalne baštine. Imamo opći cilj samog javnog poziva, održivo upravljanje lokalnom kulturnom baštinom županije, te tri specifična cilja. Održavanje materijalne i nematerijalne kulturne baštine, promicanje tradicijske baštine bogatstva kulture Krapinsko-zagorske županije putem manifestacija, te njegovanje jezika i kulture, poticanje književnog djelovanja i izdavaštva. Financijska potpora, o tome je kratko rekao već kolega Dražen, ukupno se dodjeljuje 885 tisuća kuna, raspoređeno u tri područja, za izdavačke djelatnosti 135 tisuća, za manifestaciju u kulturi 450 tisuća, te za spomeničku nematerijalnu baštinu 300 tisuća. Novitet u odnosu na prošlu godinu je da najmanji iznos financijskih sredstva koje se prijavitelj može dodijeliti iznosi 5000 kuna, dok je najveći iznos 20000 kuna. Prethodnih godina je najmanji iznos bio koji se dodijelio bilo 2000 kuna. Prijavitelj može potraživati u svojoj prijavi najveći iznos, znači tih 20000 kuna, a naravno može prijavljivati manji iznos, s tim da je 5000 neka granica s kojim bi projekti se trebali prijavljivati. Sufinanciranje projekta nije obavezno, ali je svakako poželjno, jer prijavitelj na temelju drugih izvora još može dobiti dodatne bodove tijekom stručnog vrednovanja njegove prijave. Trajanje i područje provedbe projekta. Financiraju se projekti čija provedba traje 12 mjeseci. Međutim, možete potraživati i sredstva za projekt, za fazu projekta. Znači, ako ukupan projekt traje više godina uzastopce i sad prijavljujete samo jednu fazu projekta koju ćete realizirati unutar 12 mjeseci. Početak provedbe projekta se smatra dan kad ćete potpisati sam ugovor o dodjeli financijskih sredstva. Međutim, vaš projekt može već sad početi i u tom slučaju se početak provedbe tih 12 mjeseci računa od dana početka kad ste vi zaista krenuli sa provedbom aktivnosti. Prethodne godine je bila iznimka u natječaju da prijavitelj iznimno treba imati prebivalište, odnosno sjedište na području Krapinsko-zagorske županije. Ove godine bi trebalo imati zaista svi sjedište, osim iznimno ako provodite nekakav projekt koji se većinom neposredno provodi na području županije, ali prijavitelj ima svoje prebivalište izvan županije na nekom drugom području Republike Hrvatske. Evo ga, dalje je zapravo prezentacija zamišljena da se prezentiraju nekakva pet područja tih uputa za prijavitelje koje se odnose na formalne uvjete samih prijavitelja, znači tko se može sve prijaviti i što sve možete zadovoljiti. Dalje slijede prihvatljive aktivnosti, prihvatljivi troškovi, prijavna dokumentacija, proces stručnog vrednovanja i kao peti zaključni dio zapravo sama dodjela financijskih sredstva. Ako ste se prijavljivali prošle godine, onda znate da su se prijavitelji, odnosno ko se sve može prijaviti, značajno promijenili su se. Ove godine se imaju prilike prijaviti udruge,
pravne fizičke osobe koje obavljaju djelatnost u kulturi, pravne fizičke osobe koje obavljaju djelatnost zaštite i očuvanje kulturnih dobara i arheološke baštine, jedinice lokalne samouprave, turističke zajednice, samostalni umjetnici, umjetničke organizacije, ustanove u kulturi, pravne fizičke osobe koje obavljaju gospodarsku djelatnost, znači nekakvi obrti, nakladnici, ostale fizičke osobe, odnosno građani, te vjerske zajednice. Vjerske zajednice su zapravo ta izmjena koja je uslijedila 1. veljače, zbog koje smo mijenjali i same upute za prijavitelje, odnosno dva obrasca. Partnerstvo u ovom javnom pozivu prijavi nije obavezno, a članice zajednice amaterskih kulturno-umjetničkih društava KZŽ se ne prijavljuju na ovaj javni poziv. Sad, ja pretpostavljam da ima među vama predstavnika udruga. Sigurno se pitate zašto vi imate toliko mnogo kriterija koje morate zadovoljiti, a možda ostali prijavitelji nemaju. Pa ti formalni uvjeti su upravo usklađeni sa tom uredbom o kriterijima, mjerilima, postupku dodjele financijskih sredstva za programe i projekte udruga iz 2015. godine. Znači sve to što smo tu pobrojali se tiče zapravo te uredbe. I kad pogledate i ostale javne pozive županije, udruge se u biti moraju zadovoljiti na ostalim javnim pozivima te iste kriterije. Dakle, udruga mora biti upisana u registar udruga, djelovati najmanje 6 mjeseci u području u kojem prijavljuje projekt, mora imati registrirano sjedište na području KZŽ, mora biti upisana u registar neprofitnih organizacija, uskladiti svoj statut sa odredbama zakona o udrugama, ispuniti ugovorene obveze koje je preuzete temeljem nekih prijašnjih ugovora. Ovdje je važno istaknuti da ovu stavku zapravo udruga prilikom same prijave ovlaštena osoba za zastupanje udruge potvrđuje tom prijavom koju potpisuje i predaje uz prijavni obrazac. A kasnije, ako je vaš projekt odabran za financiranje, dužni ste dostaviti potvrdu porezne uprave da udruga nema nikakvog dugovanja. Sljedeći kriterij, udruga uredno ispunjava obveze plaćanja doprinosa za mirovinsko zdravstveno osiguranje, plaćanje poreza te drugi davanje prema državnom proračunu i ostalim proračunima protiv osobe ovlaštene za zastupanje udruge i samog voditelja projekta. Dakle, to mogu biti različite osobe, a može naravno biti ista osoba. Ne vodi se kazneni postupak i nisu pravomoćno osuđeni. To također prvo izjavljujete samom izjavom prijavitelja prilikom prijave, te kasnije dostavljate dodatnu dokumentaciju neposredno prije potpisivanja samog ugovora. Do toga ćemo još doći kasnije. Također, udruga mora imati općim aktom uspostavljen model dobrog financijskog upravljanja, kontrole, znači sprječavanje sukoba interesa pri raspolaganju tim javnim sredstvima. Mora imati prikladan način javnog objavljivanja svojeg programskog financijskog izvještaja u radu, dakle na mrežnim stranicama, na primjer, odgovarajući organizaciji kapaciteta, ljudske resurse. To također izjavljujete izjavom prijavitelja. Udruga mora imati svoj financijski plan i program rada za 2019. Osigurati organizacijske, ljudske, materijalne resurse, financijske, za obavljanje djelatnosti sukladno tom planu i programu. Također izjavljujete izjavom i udruga nije u stečajnom postupku, odnosno postupku gašenja ili prisilne naplate likvidacije. Sad su ovo su kriteriji koji se tiču ostalih prijavitelja i oni su također izmijenjeni od 1. veljače i sad za sve ostale prijavitelje vrijede ova tri kriterija. Prijavitelj također mora biti upisan odgovarajući registar. Stavili smo napomenu kada je primjenjivo. Na primjer, ako ste fizička osoba, ne morate nužno biti upisani u nekakav registar. Prijavitelj uredno ispunjava obveze iz svih prethodno sklopljenih ugovora o financiranju, potvrđujete izjavom prijavitelja prilikom prijave. Također, prijavitelj uredno ispunjava obvezu plaćanja doprinosa za mirovinsko zdravstveno porez. Također se potvrđuje izjavom prijavitelja, odnosno kasnije potvrdom Ministarstva financija, odnosno porezne uprave. Od 1. veljače također ovdje imamo iznimku koja se odnosi na vjerske zajednice. Naime, oni nisu dužni dostavljati potvrdu porezne uprave o nepostojanju dugovanja. Evo ukratko o projektima kojima se ne mogu dodijeliti financijska sredstva. Znači aktivnosti koje spadaju u neku redovitu djelatnost prijavitelja, udruge ili ostale vrste prijavitelja. Aktivnosti projekta
provođenje kojih je zakonom dodijeljeno nekim drugim subjektima, projekti koji su na bilo koji način povezani s političkim strankama, koji su usmjereni na političke aktivnosti, projekti koji prijavljuju ogranci, podružnice i drugi oblici udruga koji nisu registrirani sukladno zakonu udruga. Te ono što je važno naglasiti, ako se prijavljujete na ovaj javni poziv, ne možete se prijaviti na neki drugi javni poziv koji je trenutno raspisala Krapinsko-zagorska županija. Zabrana dvostrukog financiranja. To je zabrana koja se odnosi na zabranu financiranja troškova aktivnosti iz dva različita izvora. To znači ako imate, prijavite se na naš javni poziv, ostvarite sredstva, ne možete iste aktivnosti, odnosno troškove za koje ste dobili sredstva od županije, prijaviti i na, recimo, javni poziv Ministarstva kulture. Znači ne možete jedan trošak financirati iz dva izvora. Također, izjava o dvostrukom financiranju, odnosno nepostojanju dvostrukog financiranja je obavezna i ona se prilaže prilikom neposredno prije potpisivanja ugovora o dodjeli financijskih sredstva. Nju dostavljaju svi prijavitelji, bez obzira da li ste udruga ili neka druga kategorija. E sad smo došli do ovih prihvatljivih aktivnosti. Kao što vidite, ovdje smo istaknuli, to ste možda vidjeli ako ste čitali same upute za prijavitelje, sve ove aktivnosti koje su popisane po područjima, za manifestacije, za izdavaštvo, odnosno za spomeničku baštinu, su ilustrativne, odnosno vama služe kao nekakvi smjerokazi za pripremu samog projekta. Znači, što se tiče manifestacija u kulturi, različite manifestacije koje pokrivaju kulturna područja, književni susreti, simpoziji, manifestacije koje prikazuju nekakve tradicionalne običaje, kulturu Hrvatskog Zagorja, povijesne manifestacije, znači manifestacije kojima se njeguje urbana kultura, kultura za mlade, koncerti, izdavačka djelatnost, djela domaće književnosti, publikacije, monografije, različita djela s područja kulture i umjetnosti, katalozi za izložbe, obnova i zaštita baštine, prethodna neka istraživanja, konzervatorska, restauratorska, izrada potrebne dokumentacije, izvođenje radova. Dakle, vi se možete i ne morate naći u ovim aktivnostima, to je samo nekakav ilustrativni primjer. Ali naravno sve aktivnosti, ako prijavljate aktivnost koja nije ovdje navedena, mora imati neposredno vezana uz kulturu i umjetnost. Što se tiče samog vrednovanja kulturnog vijeća, preporuča se da te aktivnosti koje prijavljate budu usklađene sa temeljnim kriterijima prema kojima kulturno vijeće vrednuje vaše projekte, odnosno prijave. To je ovih 13 temeljnih kriterija koji su inače propisani samim pravilnikom o izboru programa, projekata za program javnih potreba u kulturi Krapinsko-zagorske županije. Oni vrijede od 2016. godine. No, sada i sami čitamo, odnosno možete ih vidjeti i u samoj prezentaciji u ispisanom koju imate, koju ste dobili. Prihvatljivi troškovi. Dakle, kao što vidite na ovoj šemi, svaka aktivnost može imati jedan, može imati više troškova. Važno je da ti troškovi koji su povezani s aktivnostima, da su nastali u prihvatljivom vremenskom razdoblju, da su realno procijenjeni, da su neposredno vezani za te aktivnosti, da su vam nužni za provedbu tih aktivnosti. A također, pregled troškova se izrađuje prema obrascu A1, to je obrazac prijave. On se zapravo sastoji od dva lista u Excel tablici. Troškovnik i taj drugi list. Naravno, prijava u kojoj nedostaje troškovnik ili u kojoj troškovnik nije uredno ispunjen, smatrat će se nevažećom i neće se uzeti u daljnje razmatranje. Također, neprihvatljivi troškovi. Dakle, s obzirom da smo imali aktivnosti, popis aktivnosti koji je nekako ilustrativan, nismo mogli propisati decidirano koji su sve prihvatljivi troškovi, ali zato su decidirano propisani neprihvatljivi troškovi. Dakle, ništa od ovoga ne smijete jednostavno uvrstiti u svoj troškovnik jer vam to neće biti prihvatljivo. Sama prijemna dokumentacija. Važno je istaknuti da svi obrasci moraju biti obavezno popunjeni putem računala. To nije neka novost, tako je bilo i prijetovnik. Obrasci moraju biti vlastoručno potpisani od strane fizičke osobe, odnosno osobe za zastupanje
ovlaštenje za zastupanje prijavitelja, odnosno voditelja projekta, ovjereni pečatom kad je to primijenjeno. Naravno, morate istaknuti datum i mjesto popunjavanja. To je sve već na samim obrascima, znači to morate ispuniti. Ako prijavljate više projekata, svaki projekt mora biti ispunjen na svojem obrascu i sva dokumentacija vezana za taj projekt zapakirana u posebnu omotnicu. Znači, zapravo što čini samu prijavu? Osim ovog A1 obrasca, obrasca prijave, koji mora biti potpisan, ovjeren, dostavlja se u tiskanom obliku i u elektroničkom obliku na nekom od medija za pohranu podataka. Morate priložiti još izjavu prijavitelja o ispunjavanju formalnih uvjeta javnog poziva, te obrazac životopisa obavezno na Europass formatu. Svi ovi obrasci su propisani, obavezni su, sastavni dio su uputa za prijavitelje i možete ih preuzeti na web stranici, naravno. Kompletna dokumentacija za prijavu projekta se dostavlja u jednom tiskanom obliku, znači cijeli komplet, potpisano ovjereno pečatom. Iznimka je ovdje životopis voditelja projekta koji se dostavlja samo potpisan, znači ne morate ga pečatirati. Cjelokupna ta dokumentacija u tiskanom obliku mora biti identična i u elektroničkom obliku i ona se prilaže na toj istoj omotnici, prilaže se na jednom od medija za pohranu podataka. Savjetujemo da sve ove obrasce koje ćete dostavljati u elektroničkom obliku da budu u PDF-u, što znači da ih prvo ispunite na računalu, isprintajte, potpišite, pečatirate i zatim ih skenirate. Dostava same prijavne dokumentacije, dakle sama kompletna ta prijava se dostavlja u tiskanom i elektroničkom obliku u zatvorenoj omotnici na adresu Krapsko-zagorske županije, Upravni odjel za obrazovanje, kulturu, sport, tehničku kulturu, Magistratska 1, Krapina. Na omotnici treba obavezno istaknuti, odnosno naznačiti, prijava na javni poziv za predlaganje projekata za program javnih potreba kulturi, Krapinsko-zagorske županije za 2019. i ne otvarati. Možda vam je najjednostavnije da si taj tu naznaku isprintate, ne znam, na A4 ili na polovicu A4 papira i da ju nalijepite na samu omotnicu. Dostava prijave. Dakle, prijava se šalje redovitom poštom, preporučeno. Zadnji dan za dostavu, za slanje prijavnica putem pošte 27. veljače do 24 sata. Znači, kao dokaz će se, ako ste taj dan poslali svoju prijavu, kao dokaz slanja da je unutar prihvatljivog roka, će se provjeravati poštanski žig s jasno naznačenim datumom, vremenom slanja. Osim redovite pošte, prijavnicu možete dostaviti osobno, odnosno dostavom, također u zatvorenoj omotnici, to je važno istaknuti. Ako dostavljate osobno, opet mora biti sve zapakirano, uredno, ispunjeno, nalijepljeno, naznaka ne otvarati. I predaje se u pisarnicu Krapinsko-zagorske županije, soba broj 2. Najkasnije tog zadnjeg dana do 14.30 sati. Prijave poslane izvan roka, naravno, neće se uzimati u razmatranju. Znači, kad ste već poslali svoju prijavu, kad je završio rok za dostavu prijave, nakon 27. veljače, kad se zaprimaju sve prijave koje su poslane još unutar roka, provjerava se administrativno i formalno ispunjavanje uvjeta samog javnog poziva. I to je novitet u biti u odnosu na prošlu godinu, te uvjete provjerava povjerenstvo. Sve prijave koje ispunjavaju uvjete poziva se dalje upućuju kulturnom vijeću na stručno vrednovanje. Međutim, prijavitelji čije su prijave odbijene jer ne ispunjavaju uvjete javnog poziva, u roku od 8 radnih dana se obavještavaju zašto se njihova prijava odbija. A prijavitelji koji imaju neke manje formalne nedostatke, koji ne utječu na sadržaj same prijave, kod samog vrednovanja, imaju rok od 3 radna dana od kad su zaprimili obavijest putem elektroničke pošte, da imaju formalni nedostatak i da im se rok da to isprave unutar ta 3 dana. Važno je istaknuti da u samom prijavnom obrascu upisujete elektroničku poštu koju često provjeravate, koja je aktivna,
jer će se komunikacija vršiti putem elektroničke pošte čisto radi nekakve brzine. Kod same provjere administrativne i formalne vršit će se uvid u javno dostupne registre. To znači u registar neprofitnih organizacija, u evidenciju vjerskih zajednica, u registar Ministarstva kulture što se tiče kulturnih dobara radi kategorizacije. I to su sve što je javno dostupno, što županija može, odnosno to povjerenstvo ispred županije, provjeriti. Znači, sam postupak stručnog vrednovanja, sve prijave koje udovoljavaju uvjetima se prosljeđuju kulturnom vijeću Krapinsko-zagorske županije koje vrši to vrednovanje. Rok za provedbu kompletnog procesa stručnog vrednovanja i donošenje konačnog prijedloga od strane kulturnog vijeća je 30 dana. Dakle, unutar 30 dana kulturno vijeće mora provjeriti, budovati te prijave i donijeti listu prijedloga koja se sastoji od projekata koji se ostvaraju najmanje i odnosno najviše bodova, osnovnih bodova i raspon financijskih sredstva. Kulturno vijeće Krapinsko-zagorske županije se sastoji vijeće od 7 članova i oni su svi obvezni potpisati izjavu o nepristranosti i povjerljivosti. Ranije smo spomenuli one temeljne kriterije, osim njih kulturno vijeće koristi i posebne kriterije za vrednovanje. Ti posebni kriteriji zapravo razrađuju način bodovanja i raspon financijskih sredstva koji se može dodijeliti vašem projektu ovisno o ostvarenom broju bodova. Vrednovanje se vrši putem obrasca 5, to je taj obrazac koji ima sve te elemente koji se boduju i koristi ga kulturno vijeće. Te posebne kriterije zapravo čini tri kriterija, to su institucionalna sposobnost, relevantnost aktivnosti projekta te proračun projekta. Eto, možda da na primjer u ovoj tablici sad malo pojednostavno, mislim, približimo te kriterije, način bodovanja. Ovdje možete vidjeti da ta tri kriterija, institucionalna sposobnost, relevantnost aktivnosti, proračun, svaki kriterij donosi određeni broj bodova. Institucionalna sposobnost nosi ukupno 11 bodova. Proračun projekta ukupno 6 bodova. Znači to je maksimalni broj bodova koji možete ostvariti. Dok se relevantnost aktivnosti dijeli prema područjima za koje možete prijaviti projekt. Dakle, u ovom kriteriju relevantnost aktivnosti za manifestaciju kulturi možete ostvariti ukupno 33. Isto toliko i za izdavaštvo, dok za obnovu i zaštitu spomeničke nematerijalne baštine ukupno 13 kriterija. Međutim, ukupan zbroj bodova po ta tri kriterija koji možete ostvariti se opet dijeli onda i se zbrajaju se sva ta tri kriterija koliko ste ostvarili pojedinačno po kriteriju, tako da za manifestacije kulturi i za vaštvo možete ostvariti ukupno 50, a za obnovu zaštitu spomeničke nematerijalne baštine ukupno 30. Taj obrazac vrednovanja je inače objavljen u sklopu uputa za prijavitelje kao poseban obrazac i uvršten je u sam tekst uputa za prijavitelje, tako da možete još detaljno pogledati same elemente bodovanja kod svakog kriterija. Važno je istaknuti da po svakom području manifestacije za vaštvo baština, da biste stvarili 5000 kuna, odnosno najmanji iznos financiranja, morate imati minimalno za manifestacije i za vaštvo 15 bodova, a za vaštinu 12 bodova. I evo zapravo tu je taj raspon bodova, odnosno financijskih sredstva. Dakle, ako ste stvarili 14 bodova, ne možete očekivati da ćete dobiti ikakvu financijsku potporu. Znači morate imati minimalno 15 da bi dobili 5000 za manifestacije za vaštvo, odnosno za baštinu 12 minimalno. Znači, sukladno broju ostvarenih bodova, ostvarujete pravo na potporu. Od 5 do 20.000 kuna najviše. I sam postupak dodjele i financijskih sredstva. Kulturno vijeće kad je izradilo taj prijedlog odabranih projekata za financiranje, dostavlja ga u naš upravni odjel za obrazovanje, kulturu, sport, tehničku kulturu. Upravni odjel zatim priprema samo obrazložen prijedlog odluke o projektima i prosljeđuje ga županu koji zatim službeno donosi
odluku o financiranju odabranju projekata. Kao što smo već rekli ranije, odluka se objavljuje na službenim mreži stranicama Krapinsko-zagorske županije. Opet putem elektroničke pošte u roku od 8 dana od objave odluke, prijavitelji čiji projekti nisu odabrani se obavještavaju razlozima nefinanciranja njihovog projekta. Također ti prijavitelji imaju pravo prigovora, ali isključivo na, znači ako je neki element bodovan sa 0 bodova, odnosno na sam postupak bodovanja. Također, rok za podnošenje prigovora je 8 dana. Od dana od kada ste zaprimili obavijest o rezultatima javnog poziva, odnosno rezultatima te odluke o financiranju. Sam obrazac ugovora, ogledni predložak, je također objavljen u sklopu uputa za prijavitelje. To je zapravo obrazac B1. Potpisivanje ugovora, kao što smo već i ranije rekli, je unutar 30 dana od objave same odluke o financiranju odabranih projekata. I sad, ono što sam napomenula, da postoji rok za dostavu dodatne dokumentacije, najviše 5 radnih dana, neposredno prije potpisivanja ugovora, svi prijavitelji čiji su projekti odabrani za financiranje, dužni su dostaviti uvjerenje nadležnog suda da se ne vodi kazneni postupak i protiv ovlaštene osobe za zastupanje udruge i voditelja projekta ne starije od 3 mjeseca od dana predaje uvjerenja županiji. Dakle, ovo je iznimka koja se odnosi, obavezna je za udruge, dok drugi prijavitelji nisu dužni dostavljati tu vrstu uvjerenja. Ističem da je to kriterij sukladno uredbi o financiranju projekata za udruge iz 2015. Sljedeća vrsta dokumentacije koju ste dužni dostaviti je potvrda Ministarstva financije, Porezne uprave o nepostojanju poreznog duga za prijavitelje, ne starije od 30 dana od dana predaje županije. Iznimka, potvrdu s porezne nisu dužni dostavljati vjerske zajednice, ali je obavezna za sve ostale prijavitelje, uključujući udruge i ostale. To smo već istaknuli ranije, ovaj obrazac A4, odnosno izjava o nepostojanju dvostrukog financiranja, je obavezna za sve. I za udruge, i za vjerske zajednice, i za fizičke osobe, za sve. Dakle, prije potpisivanja je moguće da vas eventualno traži se dostava neke druge dodatne dokumentacije, na primjer, ne znam, ponuda za nekakve radove, sukladno procjeni kulturnog vijeća. Rok za dostavu te dokumentacije je 5 radnih dana od primanja obavijesti putem elektroničke pošte. Također, prije potpisivanja ugovora može se tražiti i revizija samog troškovnika radi usklađivanja nekakvih realnih troškova u odnosu na prijavljene aktivnosti. Također, županija će kontrolirati namjensko trošenje sredstva na temelju opisnog i financijskog izvješća. To je obrazac B2 koji je također službeno objavljen u sklopu uputa za prijavitelje. Tu smo istaknuli da je obrazac B2 s prilozima. To ćete vidjeti kad otvorite sam obrazac, odnosno i pročitate detaljnije možda predložak ugovora, koji su to prilozi. Dakle, dokazi da ste podmirili račune koji se odnose na troškove koje ste ugovorili sa županijom, odnosno eventualno neki drugi prilozi koji su možda nastali u sklopu provedbe projekta, plakati, CD ili nekakva publikacija. Rok za dostavu tog izvješća je zapravo 30 dana od završetka provedbe projekta, odnosno u sklopu uputa za prijavitelje je također istaknuta iznimka da ako je vaš projekt možda završio prije potpisivanja samog ugovora, onda se dužni dostaviti to izvješće unutar 30 dana od potpisivanja ugovora. I isplata sredstva ide po prihvaćenom izvješću. U biti smo došli već polako do kraja prezentacije. Sva pitanja koje možda danas nećemo ovdje riješiti, možete još ili vam se javi naknadno kod samog ispunjavanja prijave, možete postaviti putem elektroničke pošte najkasnije do 18. veljače. Adresa na koju šaljete svoje upite je kultura@kzz.hr. Objava odgovora, mislim postavljenih pitanja i odgovore na ta pitanja će također biti javna na službenim mrežnim stranicama županije najkasnije do 21. veljače. Tako da u biti još imate onda nekakav period da si odgovorite na nekakva pitanja do samog krajnjeg roka za predaju
prijava, to je 27. veljače. I to bilo to što se tiče same prezentacije. Evo, nadam se da nije bilo suparno i dosadno, da vam je bilo korisno. To je u biti sažetak samih uputa za prijavitelje. To sve što smo sad tu prezentirali se nalazi u samim uputama za prijavitelje. E sad smo još planirali proći kroz prijavni obrazac. U ovim materijalima koje ste dobili je sama ta prezentacija, samo osam, prezentacija i prijavni obrazac. Prijavni obrazac je ispunjen sa nekakvim okvirnim natuknicama koje bi vam mogle, smjernicama koje bi vam možda mogle pomoći u ispunjavanju samog tog prijavnog obrazca. Izvolite. Hvala vam. Možete slagati da vidimo. Ali nismo još predvidjeli termin za pitanja, evo još imamo taj prijavni obrazac, pa kad s njim završimo onda ćemo staviti prostor za pitanja. Evo ja vas molim za strpljenje, zabilježite sva pitanja koja imate pa ćemo ih naknadno riješiti. Evo, hvala lijepo. Tehnička podrška. Evo, ja se ispričavam, imamo male tehničke smetnje. Evo, mislim da... Evo, ja ću se morati ovako malo sagnuti da mogu prolaziti kroz sam obrazac, ali vi ga možete pratiti jer vam je isprintan, ispred vas se nalazi, pa onda možemo možda detaljnije prolaziti kroz svaku... Pa nema potrebe, ne, u redu. Kao što vidite, prijavni obrazac se sastoji od dva lista. Trenutno se nalazimo na prijavnici, a sljedeći list je sam troškovnik. Na svakom obrascu, kao što i ovaj tu, vidite da je oznaka obrazac A1. Ta oznaka, mislim, obrazac A2, A3, A4, A5 se nalazi na svakom drugom obrascu koji je također obavezni obrazac u sklopu uputa za prijavitelja. I tu je još također istaknuto da je obavezni prilog ovog obrasca sam troškovnik. Prvi dio obrasca se sastoji od zapravo administrativnih podataka o samom prijavitelju, kao što je naziv prijavitelja, status prijavitelja, odnosno skraćeni naziv ako ste udruga, osnivač, adresa, osoba ovlaštena za zastupanje. Evo, ova prijava je ispunjena za fizičku osobu, tako da je za one kategorije za koje jednostavno fizička osoba nema podatak, je upisano nije primjenjivo. Pa evo, savjetujem u slučaju da se neka od ovih kategorija ne odnosi na vas, da naprosto upišete nije primjenjivo. Također ističem da su svi ovi podaci zapravo fiktivni unutar ove prijave, zato jer je to nekakav ogledni radni obrazac, čisto da vidite možda nekakav smjerokaz za svoje popunjavanje konkretnog projekta. Znači, osoba ovlaštena za zastupanje i osoba koja prijavljuje ovaj projekt koji mi sad ćemo sada ovdje prezentirati je fiktivna osoba Marija Zimić. Njezino sjedište, odnosno, pardon, prebivalište kao fizičke osobe je u Zaboku. Evo mail adresa putem koje će se vršiti sva daljnja komunikacija. Broj mobitela, nema internetsku stranicu, nema telefaks. Žiro račun, znači obavezno žiro račun, bez obzira da li ste udruga ili bilo koja druga kategorija prijavitelja. OIB, sad ovo ostalo se nije primjenjivo na fizičku osobu, nije u statusu PDV-a, sustavu PDV-a, djelatnost za koju se ona zapravo prijavlja, odnosno
područja iz kojeg bi njezin projekt, područje iz kojeg prijavljuje vrsta projekta. U ovom slučaju je to kulturno-umjetnički amaterizam. A to ste rekli da to se ne može prijaviti tu. Ali nismo došli još do projekta koji prijavljamo. Monografija je, ali vidite, zato nije to da knjižena. Niti do pitanja, gospođa. Ste mene odkantali s pitanjima, onda mislim da ja treba teći gospođu. Evo, ja se ispričavam što na ovoj, na upadici i prekidu, molim vas da onda sva pitanja ostavimo za kraj. Pa ćemo to raspraviti onda na kraju. Hvala lijepa i vama na razumijevanju. Evo, ovaj dio ostvareni prihodi prijavitelju 2018. iznimka vjerske zajednice nisu dužne ispunjavati ove podatke. Ova naša fiktivna Marija je imala prihod od 8000 kuna ukupno u prethodnoj godini. E sad dolazimo do podataka o projektu. Naziv projekta je izdavanje monografije Plesovi Hrvatskog Zagorja. Evo, ističem da je zapravo ideja za ovaj primjer nastala na konkretnom projektu koji je prijavljen prošle godine. Ali su podaci u ovoj prijavi fiktivni. Znači, ovaj projekt iz područja izdavačka djelatnost. Ponovo navodimo ime i prezime Marije Zimić, jer je to ista osoba koja je prijavitelj, odnosno i voditelj projekta. Mjesto realizacije Zabok, početak i završetak provedbe siječanj, odnosno studeni 2019. Dakle, projekt traje ukupno 11 mjeseci. Kao što vidite, aktivnosti su već započele. U ovom području, znači, ovo bi samo htjela istaknuti, ja znam da ste možda, kad ste vidjeli ovaj obrazac, da ste smatrali da je to jako velika promjena u odnosu na prošlu godinu. Ali ovo sve je sad, znači, ciljevi, opis provedbenih aktivnosti, rezultati, to je sve ono što ste trebali upisivati prethodne godine u opis projekta. Znači, ranije ste imali jednu tu veliku čeliju koja se zvala opis projekta i to ste u biti tamo trebali sve upisati, a ovo je sad razrađeno. U cilj projekta opisujete, najjednostavnije rečeno, kako vaš projekt odgovara na nekakav uočeni problem, na primjer. Ili nešto što želite riješiti sa svojim projektom ili napraviti. Uočili ste nekakav nedostatak pa sad želite to popuniti. Dakle, Marija želi tiskati monografiju o narodnim, odnosno tradicijskim plesovima Hrvatskog Zagorja kao rezultat prethodno provedenog istraživanja. Dakle, njezino istraživanje je provedeno, završeno i sad prijavljuje izdavanje monografije. I trebate ukratko opisati na koji način je zapravo taj vaš projekt usklađen sa ciljevima opće i specifični ciljevi samog javnog poziva. Također bih istaknula da je u svim ovim ćelijama ciljevi opis aktivnosti i rezultati, da je broj riječi ograničen. Najveći dozvoljeni broj riječi je 1000. Međutim, to vam ispade dvije stranice teksta. Pretpostavljam da nećete toliko možda se raspisati. U svim ovim ćelijama je između 100 do 300 riječi korišteno. Možete se prethodno izbrojati te riječi u, ne znam, Word obrascu pa ih pritipkati ili kopirati u Excel. Sad, ovaj dio opis provedbenih aktivnosti. Dakle, naša Marija je u biti diplomirani etnolog i zaposlena je na Institutu za etnologiju i folkloristiku u Zagrebu. Aktivno surađuje sa kulturno-umjetničkim društvima na području županije. Istražuje, znači, plesove. Do sad je na temelju istraživanja obradila 35 plesova u periodu od 2014. do 2018. Krajem 2018. je zabilježila još dodatnih 5 plesova za koje želi napraviti dodatnih 5 kinetograma. To su zapravo zapisi tih plesnih koraka koji će biti sastavni dio monografije. U tome su neki od suradnika bili istaknuti stručnjaci za folklornu umjetnost u Hrvatskoj. Predviđa se da će ta monografija ukupno imati 40 plesova i predviđa se 3 vrste aktivnosti za izdavanje te monografije. Recimo, prva aktivnost se odnosi na stručnu ocjenu i uređivanje. Vi ju možete nazvati, naravno, sukladno vašem projektu i aktivnostima koje vi imate. Druga aktivnost, oblikovanje i tisak te monografije, te treća aktivnost, promocija.
I osim tih popisanih aktivnosti, ona je tu iznijela i nekakav plan, odnosno kad predviđa da su te aktivnosti, da ćete te aktivnosti završiti. Predviđa da će monografija biti tiskana u 1000 primjeraka, otprilike na 180 stranica. Tisak će biti na području županije, znači tiskara iz Zaboka, fiktivna. I kao treća aktivnost, odnosno promocija, planira imati promociju te monografije u sklopu mjeseca Hrvatske knjige u Gradskoj knjižnici u Zaboku. Partneri na projektu, ovdje ih nema, pa onda možete također staviti nije primjenjivo, rekli smo da partnerstvo nije obavezno. Održivost projekta, dakle na koji način će taj projekt izdavanja monografije u konačnici imati nekakvu dodanu vrijednost. Što će taj projekt, čemu će taj projekt poslužiti, zašto ona uopće izdaje tu monografiju? Ovo tu je samo nekakav okvir. Dakle, vi se naravno možete raspisati o svojoj vrsti projekta. Na koji način mislite da će se vaš projekt održati? Možda imate manifestaciju koju provodite iz godine u godinu, pa da li ste predvidjeli nastavak te manifestacije. Ona predviđa da će promovirati tu monografiju na međunarodnoj smotri folklora u Beču, da će ostvariti nekakvu suradnju sa drugim kolegama s europskih sveučilišta i da će nastaviti suradnju sa članicama zajednice kulturno-umjetničkih udruga Krapinsko-zagorske županije radi daljnje evidencije tih plesova, odnosno planira snimiti dokumentarni filmski zapis o plesovima na području Hrvatskog Zagreba. Sad, ovo područje je iskustvo prijaviteljem na sličnim projektima. Dakle, ovdje je namjerno uzeti primjer Marije koja nema nikakvo iskustvo ranije na projektima, na prijavi projekata ovakve vrste, odnosno iskustvo projekata za koje je dobila sredstva iz nekih nacionalnih izvora, odnosno iz europskih fondova. Znači ona u biti prvi put prijavlja takvu vrstu projekta, iako ona kao stručnjak, kao diplomirani ekolog ima nekakva iskustva, sudjelovala je na simpozijima, objavljene tekstove, specijalizirana je za istraživanje Hrvatskog Zagorja, već je provela istraživanje na području Hrvatskog Zagorja, sad želi objaviti monografiju o svemu tome. Isto tako već ima neobvezujuću ponudu tiskare, znači zna konkretno koliko bi trošak otprilike došao. Planirala je nekakve aktivnosti za promociju. Dakle, morate uvjeriti sve skupa kulturno vijeće da ćete vi taj projekt zaista provesti u zadanom periodu, da će biti učinkovit, da ćete ga realizirati. Sažetak projekta, u biti, tu bi najviše do 100 riječi trebalo opisati ukratko sam vaš projekt. Znači, ponoviti ciljeve, aktivnosti, rezultate projekta. I treći dio ovog dijela prijave je u biti financijska sredstva. Opisujete naravno ukupan iznos potrebnih sredstva za realizaciju vašeg projekta. Opisujete iznos koji tražite od Krapinsko-zagorske županije. Rekli smo da je 20.000 najveći iznos. Upisujete ako imate vlastita sredstva te upisujete ostale izvore. Marija ima za 2019. dobivena sredstva Ministarstva kulture u iznosu 13.000 kuna. Na kraju ono što smo pričali, već ranije ističete mjesto, datum popunjavanja, odnosno upisujete ime i prezime voditelja projekta ili osobe za ovlaštene za zastupanje. Budući da je to u biti ista fizička osoba, upisana je dva puta. I naravno, kad sprintate, ako ste drugi prijavitelj koji ima pečat, dužni ste i pečatirati prijavu. Sad prolazimo na troškove. Budući da se ovaj troškovnik odnosi na prijavnicu, traži se samo da se ponovi u neki osnovni podaci, naziv prijavitelja, status prijavitelja, naziv projekta, područje iz kojeg se projekt prijavio.
sad ova tablica, znači popis troškova. Ovo nije možda klasični nekakva klasična tablica proračuna sa prihvatljivim, neprihvatljivim, izravnim, neizravnim troškovima. Ovo je možda više popis troškova. Malo je dorađen obrazac u odnosu na prošlu godinu. Prošlu godinu ste jednostavno popisali troškove, niste ih razvajali na izvor KZŽ i drugi izvor. Znači, upisivali ste samo, ne znam, na primjer, stručna recenzija i ukupno sredstva koje tražite za to, ali niste napisali da li ćete ta sredstva tražiti od županije ili ćete tražiti to od Ministarstva kulture. Evo, ove godine se očekuje da ćete one aktivnosti koje ste naveli u prijavnom obrascu, koje ćete provesti u dozvoljenom razdoblju od 12 mjeseci, da ih upišete u troškovnik i da sukladno tim aktivnostima i pripadajući troškove. Ja sam ovdje čisto radi lakšeg snalaženja numerirala i troškove. Znači imate, ako imate tri vrste aktivnosti, svaka 1, 2, 3, na taj način su numerirani onda i pripadajući troškovi. Razdoblje provedbe, očekivani rezultati. Očekivani rezultati ove aktivnosti, stručna ocjena i uređivanje, je da ona dovrši 5 kinetograma, da se obavi stručna recenzija monografije, da se obavi lektura, redaktura. Za te vrste troškova sredstva traži od Krapinsko-zagorske županije. Dakle, u ovu kolonu pisujete iznos koji tražite od županije, susjedna kolona koja se odnosi na druge izvore pisujete nulu. Jer smo rekli, to je istaknuto u samoj tablici, da za istu vrstu troška ne možete tražiti sredstva iz dva izvora. U biti ovdje na kraju se onda zbraja ukupan iznos. I tako opet za drugu vrstu aktivnosti, oblikovanje, tisak. Evo, oblikovanje, tisak, druga aktivnost i promocija kao treća aktivnost. To su dvije aktivnosti za koje Marija za njihove troškove ne traži sredstva iz Krapinsko-zagorske županije, nego ih traži iz drugih izvora. Znači, tu nije nužno pisati koji izvor, nego pisujete naravno sam iznos koji potražujete iz drugog izvora. I ovdje se na kraju zbraja ukupno ovo kolonu sredstva koje ste potraživali, koje tražite od Krapinsko-zagorske županije. Naravno, tu ne možete imati iznos veći od 20.000 kuna. Susjedna kolona, sredstva koja se odnosi na druge izvore, je za posljednja kolona ukupan iznos projekta. Znači, tu morate dobiti iste brojke koje ste dobili na prethodnoj listu u ovom dijelu. Znači, 20.000 KZŽ i 21.000 koja je raspoređena ovdje na druge prijavitelje. Ukupno 41.000. Evo, htio bih samo istaknuti da ovisno o broju vaših aktivnosti, ovisno o broju troškova, možete dodavati ćelije u Excelu. Ja sam ovdje čisto radi preglednosti ove ćelije tu spojila, kao što možete vidjeti. Vi to možete staviti ovdje, ne znam, oblikovanje tisak u jednoj ćeliji, ali onda posebno ovdje upisivati troškove. Znači, ne morate ovdje tu spajati ćelije. Kako vam je lakše, kako se već nalazite u samom Excelu. Naravno, opet mjesto, datum, te ime, prezime Marije, odnosno voditelja projekta, i to je ista osoba u biti ovlaštena za zastupanje. Ona nema pečat, pa onda nije dužna pečatirati taj obrazac, svi drugi su ga dužni pečatirati. Kad kompletirate samu prijavu, ovaj obrazac u elektroničkom obliku dostavljate u samoj Excelovoj tablici. Dakle, nije nužno da ta tablica bude skenirana. Nije ju potrebno skenirati, samo Excel tablica. U tiskanom obliku naravno ispisujete i sve potpišete, pečatirate. U biti, to bi bilo to. Što se tiče samog tog obrasca i prezentacije. Ja se nadam da ste vidjeli da nisu ipak tako velike značajne promjene u odnosu na prošlu godinu, da smo sve te podatke već u biti zahtijevali od vas, samo možda nisu bili raspoređeni na taj način.